Poznato je da će Rijeka i Zagreb sljedeće godine biti domaćini evropskih sveučilišnih igara. Trebaju se pripremiti za prijam studenata iz cijele Europe. Zato će Zagrebački studentski domovi Stjepan Radić i Cvjetno naselje početi s obnovom čim se studenti isele nakon ljetnih ispitnih rokova. No to je otvorilo problem. Kamo sa studentima koji u sljedećoj akademskoj godini dobiju dom? Prvi studenti popularnog doma na Savi sada u njemu mogu posjećivati svoje unuke. U nekim se paviljonima više od 50 godina nije ni kvaka promijenila. E ti paviljoni, njih 7 sredinom srpnja, idu u obnovu. To znači da će 2700 studenata morati naći novi smještaj. Formirat će se dvije bodovne granice. Jedna koja će moći odmah useliti u paviljone postojeće, a druga koja će biti na čekanju. A to čekanje znači stanovanje u učeničkim domovima ili privatno. Ministarstvo obećaje da će povećati subvenciju za podstanarstvo. Sada iznosi 147 kuna mjesečno, a koliko će biti povećanje još se ne zna. Odluku o iznosu subvencije ministar će donijeti prije raspisivanja natječaja za smještaj u studentski dom. Natječaj se raspisuje u lipnju. Nitko ne zna zapravo točno kako će to izgledati i mislim da još nisu svjesni studenti šta nas može čekati na jesen. Ja vjerujem da će studenti imati svoje prijatelje kojih će primiti na privremeni smještaj, tu ćemo biti malo fleksibilniji. Krevet više neće biti problem, takozvani legalni legalac, mi joj podržavamo to. Teško da će se svi tako snaći, pa im ostaje privatni smještaj. Preseljenje u stan bilo vrlo teško razdoblje za mene, pošto sam sebi sve financiram i trebao bih zakinuti fakultet zbog tih obaveze. Nakon ilegalnog stanovanja učeničkih domova ili podstanarstva, dočekat će ih obnovljene sobice, novi kreveti, prozori, internet. I ono što je najvažnije, frižider. I frižider, u svakom slučaju. Nestaće takozvani jogurta, vrhnja, sireva na prozorima. Obnova domova trebala bi završiti do početka studentskih sveučilišnih igara, takozvane univerzijade, koja je 87. ostavila tragove kojih se i danas sjećamo.